Dragi gledatelji, dobrodošli na još jednu emisiju Sveučilišne televizije. Svjedoci smo kako postoje brojni sigurnosni izazovi koji bitno utječu na dosta aspekata našeg života. Kako bismo što bolje mogli odgovoriti na te sigurnosne izazove, potrebno je razvijati svijest i školovati nove stručnjake. Stoga je Sveučilište u Mostaru pokrenulo novi poslijediplomski sveučilišni specijalistički studij suvremenih sigurnosnih izazova, te je jedan od predavača, dr. Gordan Akrap, danas s nama. Dobar dan. I dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, na početku razgovora prvo da se osvrnemo na možda i najaktualniju priču u području sigurnosti trenutno, a to je ruska agresija na Ukrajinu. Možete li nas uputiti u trenutno stanje i kako će se razvoj situacije odvijati na postojeću sigurnosnu arhitekturu? Naime, vidimo da je ruska agresija na Ukrajinu, ova druga od veljače prošle godine, bitno poremetila cijeli međunarodni sigurnosni prostor i brojne odnose koji se događaju u svijetu. Govorimo o političkim, gospodarskim, vojnim, sigurnosnim, ali i obavještajnim podacima i aktivnostima. Ono što se trenutno sada događa je u svijetu jučerašnjeg sastanka u Ramsteinu, gdje nije došlo do ozbiljnog dogovora oko raspodjele i dostave novog oružja Ukrajini. Međutim, to je ona aktivnost koja bi trebala tek na proljeće donijeti određenu dodatnu prednost Ukrajini. Ono što se trenutno događa su intenzivna djelovanja ruskih oružanih snaga na području srednjeg istočne Ukrajine, na području Bahmuta oko Soledara, dok ukrajinske oružane snage razvijaju ozbiljne operacije s ciljem oslobađanja okupiranih područja na sjeveru kod Luhanska prema Sverdlovsku i na jugu iz pravca Hersona na lijevu obalu Dnjepra. Ono što je tu bitno reći da trebamo govoriti o sukobu strategija. Znači, možemo razgovarati o napredovanju na pojedinim segmentima fronte, međutim, strategije su jasno vidljive. Ruske oružane snage zajedno sa plaćenicima i sa lokalnim pobunjenicima nemaju toliku količinu ni tehnike, ni tehnologije, ni brojnog ljudstva, niti morala, niti znanja, niti volje da ta okupirana područja duže vrijeme drže okupiranima. S druge strane, kod ukrajinske snaga postoji neki jedan bitan element, bitna prednost, a to je moral. Volja za oslobađanje okupiranih područja plus izuzetno dobra organiziranost, uvježbanost, opremljenost i znanje. Jer znanje je jedan od ključnih pokretača svih ovih procesa o kojima govorimo. I u tom kontekstu treba gledati aktivnosti Ukrajine koja ne srlja, koja pametno, racionalno planira uporabu svojih sposobnosti na način da traži ona ranjiva mjesta, one prostore gdje su ruske oružane snage najslabije, kako bi ukrajinska strana sa minimalnim žrtvama uspjela postići maksimalne rezultate. I u tom kontekstu treba gledati uporabu znanja, a to je nešto što ne možete tek tako naučiti, zato treba se proći i proces školovanja, proces educiranja. Neko to prolazi brže, neko sporije, s obzirom da su ratna stanja, to se prolazi brže, ali zato treba iskoristiti mir i ove sve uvjete koji omogućavaju jedan sustavni pristup ovakvim sigurnosnim izazovima, budućim sigurnosnim izazovima, za educiranje unutar sveučilišnih institucija kao što je Sveučilište Mostar. Pitali ste i oko nove sigurnosne strukture i sigurnosne arhitekture na različitim razinama. Neosporno je da je postojeća svjetska sigurnosna arhitektura, kad govorimo o Ujedinjenim narodima, prvenstveno tu mislim na njih, u stanju odgovoriti preventivno na brojne izazove i rizike s kojima se svijet suočava, ali osim u jednom slučaju. Ukoliko agresor nije jedna od stalnih zemalja članica Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda. Ali tu vidimo jednu drugu stvar, da postoji međunarodna zajednica koja i na takvu situaciju ima odgovor. Naime, NATO savez i njegove saveznice, zemlje članice, isto kao i Europska unija, a treba znati da nisu sve zemlje članice Europske unije, nisu istovremeno članice NATO saveza, zajednički dogovaraju, neki put s više uspjeha, neki put s manje uspjeha, sustavan i organiziran pristup pomaganju Ukrajine u borbi protiv ruske agresije. Znate, vrlo se često čuti u javnosti kako se kaže da to je kao Zapad daje oružje, ali Ukrajinci ginu. Pa nažalost, Ukrajinci ginu zato jer brane svoju državu i oslobađaju svoju državu. Ali da nije te pomoći, ali ne samo u tehničke pomoći, nego pomoći u znanju. Ukrajina se borila bi se, ne opstala bi, ali ne bi bilo ovako dobro. I to je onaj naglasak o kojem stalno govorimo već 30 godina, što smo mi naučili iz naših ratova,
da je znanje jedan od ključnih čimbenika koji pokreće, koji motivira i koji stvara dodatnu prednost u odnosu na onoga koji ne želi racionalno pristupati. Postojeća sigurnosna arhitektura je sasvim dovoljna da odgovori na određene izazove, međutim treba ju unaprijediti, treba razvijati. I ono što je bitno reći, vidi se da su zemlje članice NATO saveza i NATO saveza u cjelini nisu samo moćne u vojnom smislu, nego su one ozbiljan jamac sigurnosti, samostalnosti, neovisnosti i suvereniteta svojih zemalja saveznica i članica. Jer da Baltičke države nisu članice NATO saveza, one bi vrlo vjerojatno već davno bile žrtva ruske agresivne imperialističke politike. Da, nekakva sigurnosna jamac. Evo, nerijetko se u medijima provlače pojmovi hibridnih prijetnji, hibridnih sukoba i ratova, pogotovo u primjeru kojeg smo prethodno spomenuli, u primjeru agresije Rusije na Ukrajinu. Možete li nam detaljnije objasniti taj pojam hibridnog i što zapravo on podrazumijeva? Hibridnost se uvela u terminologiju prije nekih 10-12 godina s obzirom na činjenicu da su moderne informacijske tehnologije, moderni komunikacijski sustavi i važnost i značaj informacija i medija postali toliki da su operacije utjecaja, znači pokušaj nametanja vlastite volje određenoj ciljanoj napadnutoj publici, postali dominantni oblik nametanja volje nego što je to oružani sukob. Naime, znamo još od Clausewitza, koji je rekao da je praktički rat samo produžetak politike drugim sredstvima. Mi se danas nalazimo u vremenu kad su informacije, mediji javno dostupni, opće su dostupni i vi jednostavno imate situaciju da možete bilo kad, bilo gdje, u bilo kojem trenutku plasirati bilo koju informaciju koju želite sa određenom razinom uspjeha da će se ona primiti na plodno tlo, da se tako izrazi. Ono što možemo vidjeti upravo iz rata, iz ruske agresije na Ukrajinu je hibridnost sukoba. Što ona znači? Znači da civilnim aktivnostima, znači aktivnostima i civilne domene, bez obzira radili se o privatnim firmama, radili se o organizacijama civilnog društva, radili se o kritičnoj infrastrukturi ili o nekim nevladinim organizacijama, možete gađati, odnosno napadati civilne i vojne ciljeve. Isto tako, vojnim ciljevima se mogu napadati civilne i vojne institucije. Hibridnost vam također ukazuje na činjenicu da vi sa relativno malim sredstvima taktičke razine, taktičke naravi, možete postići strateške rezultate. S druge strane, pogotovo danas uporaba društvenih mreža, interneta je moćno sredstvo u rukama onih koji su u stanju isplasirati brojne informacije kako bi na takav način proizveli učinke. Uzmimo samo primjer, recimo, i to je savršen primjer za pokazivanje hibridnosti američke predsjedničke izbore 2016. Znači, pomoću jedne banalne situacije, ruski obavještajni sustav, ruska obavještajna zajednica je posredovanjem jedne privatne firme prikupila ogromne količine podataka građana, stanovnika Sjedinjenih Američkih Država, glasača, preko korištenju društvenih mreža. Analizom tih ogromnih količina podataka oni su napravili selekciju tko pripada u kojem političkom klanu, recimo kako se tako možemo nazvati, tko pripada kojoj političkoj grupaciji, tko je zna za koga će glasati sigurno, tko nije siguran za koga će glasati. Ishodno tome su pripremili različite političke poruke. Nije svakoj publici išla ista poruka i tu su se pokazali uspješno. Oni su imali tri cilja, recimo to tako. Glasače koji su htjeli podržati predsjednika Trumpa, odnosno kandidata Trumpa, dodatno su uvjerili u tu činjenicu da se treba podržati predsjednika Trumpa i da oni dalje šire taj narativ, tu priču, da ga treba podržati. Neodlučne glasače su pokušali privući prema predsjedniku Trumpu, dok su glasače druge strane, kandidatkinje Hillary Clinton, pokušali odvratiti uopće od izlaska na izbor. I jedna neovisna analiza koja je rađena na velikom broju ispitanika, nekoliko miliona, pokazala je da je rezultat tih operacija bio iznosio od rege negdje 7,12-7,13% u korist predsjednika Trumpa. Na tome vidi se da se jednostavno informacijskim i medijskim operacijama i operacijama utjecaja mogu postići rezultati bez da koristite oružanu silu. I to je ta hibridnost. I iz rata u Ukrajini, ruske agresije na Ukrajini, prve 2014. i ove sada 2022. također vidimo tu hibridnost. Onog trenutka kad ruske operacije utjecaja koje su dominirali informacijskim i medijskim prostorom, kako na razini Ukrajine, tako i na razini Europe, isto kao i
snažni napadi u digitalnom cyber prostoru nisu uspjeli polučiti ciljane rezultate, Rusija se odlučila, što je strateška pogreška, uporabu oružane sile. I danas vidimo kako griješe. Međutim, i danas vidimo danas uporabu snažnih tih prijetnji koje dolaze iz digitalnog prostora. Vidimo posljednja 2-3 mjeseca da Rusija snažno raketira kritičnu infrastrukturu Ukrajine. Ali ne samo energetsku, nego informacijsku, komunikacijsku, jer pokušava Ukrajinu izolirati od informacije. To je već viđeno i to je nešto što znamo i to su ti procesi koje danas treba naučiti, prepoznati na vrijeme i prepoznati kako bi ih se moglo prevenirati na način da se njihove negativne posljedice ne osjete. I to je jedan od razloga zašto se i pokrenuo ovaj studij. Učenje i prepoznavanje kako bi ljudi koji se osposobe za takve aktivnosti mogli biti korisni društvu i zajednici u kojoj žive. Da. Evo, europski i sigurnosni globalni izazovi nedvojbeno utječu na sigurnosnu arhitekturu unutar same Bosne i Hercegovine. Možete li nam reći s kojima se to o sigurnosnim izazovima BiH zapravo susreće? Pa, Bosna i Hercegovina kao dio grupacije zemalja koju se kolokvijalno naziva 6 država Zapadnog Balkana predstavlja jedan od ozbiljnih izazova za Europsku uniju i NATO savez oko njene budućnosti. Naime, svjedoci smo brojnih turbulentnih aktivnosti na političkom i društvenom životu unutar Bosne i Hercegovine. Međutim, ne možemo govoriti samo o Bosni i Hercegovini kao izoliranom entitetu izvan svih ovih drugih procesa koji se događaju na području tih drugih država Zapadnog Balkana. Kad pogledamo situaciju u Crnoj Gori, kad pogledamo situaciju u Srbiji, Sjevernoj Makedoniji, Kosovu i Albaniji, i onda tek lakše možemo sagledavati te procese i stavljati ih u određeni kontekst. Ja imam određeno mišljenje oko tih procesa u Bosni i Hercegovini, jer s obzirom da sam jako blizak cijeli svim tim procesima već duže vrijeme i pratimo ih i mi kroz Institut za istraživanje hibridnih sukoba i nadam se da se Bosna i Hercegovina sada na putu za stabiliziranje društvene i političke situacije i stvaranje preduvjeta, a to se i vidi da je Europska unija to prepoznala jer je dodijelila status kandidata Bosni i Hercegovini, kandidata za članstvo u Europskoj uniji, što je veliki iskorak. S druge strane, stabilizacija u političkom smislu i nastavak aktivnosti na uspostavi savezne vlade i federalne vlade je jedan od onih aktivnosti koja će pomoći stabilizaciji Bosne i Hercegovine, njenoj unutarnjoj stabilizaciji. S druge strane, problemi s kojima se Bosna i Hercegovina suočava ne dolaze samo iznutra, nego dolaze i recimo iz Srbije. Bez obzira što ima ovdje glasova koji govore da je Hrvatska također jedan od razloga sukoba i problema unutar Bosne i Hercegovine. Ono što je bitno reći, Republika Hrvatska je bila, jest i bit će najvažniji partner Bosne i Hercegovine u njenom putu prema euroatlantskim integracijama. Jer je Hrvatskoj interes i stabilna, sigurna, gospodarski prosperitetna i demokratska država Bosna i Hercegovina koja će raditi na napretku, na vlastitom napretku i razvoju demokracije u cilju zadržavanja stanovništva na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine. Problem je recimo s kojim se mi suočavamo i Hrvatska i Bosna i Hercegovina je nestabilna vrlo situacija u Bosni i Hercegovini, njihove nejasne politike i život u mitovima i legendama koji onda opterećuju njihovu budućnost. I to je taj problem s kojim se mi suočavamo i aktivnosti s koje vidimo svaki dan. S druge strane, dio aktivnosti koji se događa u okruženju posljedica i određenih predrasuda koje postoje o Bosni i Hercegovini i izvan Bosne i Hercegovine o Bosni i Hercegovini. I sad je tu onaj pitanje, znači, educiranja, informiranja, ne samo stanovništva i zajednice tako je Bosne i Hercegovine, nego i Europske unije. Da postoje određene informacije, odnosno koje su praktički dezinformacije, koje su sadržaj predrasuda koje vrijede u Bosni i Hercegovini. Ali zato postoje institucije, društva i države, pogotovo sveučilišne zajednice i akademske zajednice, koji se sa takvim predrasudama mogu u najboljem smislu suočavati. Ne treba se boriti protiv njih, nego treba jednostavno raditi na informiranju stanovništva i oni koji donose odluku u kontekstu toga što i kako treba Bosni i Hercegovini. Da. Pored ovih tradicionalnih sigurnosnih izazova koje smo spomenuli, sve aktualnija postaje cyber bojišnica, odnosno nova moderna bojišnica. Koje sve opasnosti prijete iz cyber prostora i koje su neke karakteristike tih sigurnosnih izazova koje izviru iz cyber prostora?
U početku, kad je došlo do stvaranja tog digitalnog prostora, cyber prostora, govorilo se da je to virtualni prostor koji je onak tek tamo negdje sa strane, međutim, on je danas zauzeo primat. Znači, danas jednostavno nema toga što se događa u, recimo to tako, klasičnom fizičkom svijetu, a da nema snažnu vezu sa cyber prostorom. Sve one dobre stvari koje se događaju u našem fizičkom svijetu, događaju se u digitalnom svijetu. Sve one loše stvari se događaju i u digitalnom svijetu. Tako da u tom kontekstu taj svijet treba promatrati i treba ga učiti. Naime, vi sasvim sigurno nećete ići prelaziti preko autoceste bez, nema razloga zbog koje bi vi trebali pretrčavati autocestu. Znate, znate da je to izuzetno opasno. Isto tako, možete jedan put preći preko crvenog, drugi put, ali peti put ćete nastradati. Isto tako, zato treba učiti o svim opasnostima koje prijete u tom cyber prostoru. Tamo ima i kriminala, i terorizma, i nasilja, i krađe podataka. To je jedan od najzbojnijih izazova s kojima se suočavamo. Znači, brojni su izazovi s kojima se pojedinci i društvo i države suočavaju, koje dolaze prijetnje iz cyber prostora, ali i unutar njega, ali na koje treba znati odgovoriti. Da biste znali odgovor, trebate i definirati. Ako i definirate, trebate naći načine kako ćete i organizirati protuodgovore. A na kraju opet govorimo o svojoj edukaciji, obrazovanju i suradnji. Naime, vratit ću se opet na rusku agresiju na Ukrajinu. Od prosinca 2021. godine sve do 24. veljače 2022. dana ruske oružane agresije na Ukrajinu, Rusija je izvela najmanje 7 snažnih cyber napada u cyber prostoru i cyber prostoru na određene ciljeve Ukrajine. Nekoliko su puta napali vladine institucije, ministarstva, medije, informacijsko-komunikacijske sustave, energetske sustave s ciljem njihovog rušenja, ciljem onemogućavanja njihovog daljnjeg funkcioniranja i rastakanja ukrajinskog društva. Međutim, Ukrajina, zahvaljujući razvoju vlastitih sposobnosti obrambenih, a i uz pomoć svojih prijatelja i saveznika, se uspješno oduprla svim tim napadima. Bez educiranja, bez znanja, bez suradnje cijelog društva, mi se danas ne možemo učinkovito nositi sa tim prijetnjama. I jedna bitna stvar, bez obzira koliko god vi mislili ili neko mislio, ma neće se to meni dogoditi. U cyber prostoru nema nevažnih osoba, nema nevažnih institucija. U cyber prostoru se najčešće napada na način da ne napadate izravno cilj koji želite napasti, nego tražite njegovu najslabiju točku. A ta najslabija točka se najčešće nađe preko nekog posrednika. Jer taj posrednik misli, ja sam mali, ja sam sitan, meni se ništa neće dogoditi, ali vi na takav način ulazite u taj sustav i radite čuda. Evo, prethodno ste spomenuli pojam cyber terorizma. Možete li nam možda detaljnije objasniti što zapravo pojam cyber terorizma podrazumijeva i kako je moguće, ako je uopće moguće, djelovati na suzbijanje terorizma u beskonačnom cyber svijetu? Krenut ćemo nazad. Moguće je. Educiranje, osposobljavanje nadležnih institucija države koje se trebaju baviti sa tim stvarima, sa tim prijetnjama, ali i društva. I javnog i privatnog sektora. Uzet ćemo jedan primjer i mislim da ćemo sa njim najlakše i najjednostavnije moći opisati što znači cyber terorizam u modernom svijetu. Znači, upotreba cyber prostora za planiranje i izvođenje dijela koja mogu nanijeti ozbiljne žrtve i civilnim žrtvama, nanijeti štete društvu. Početkom 2020. bili smo suočeni sa pandemijom COVID virusa i koji je izazvao izuzetno veliku pažnju i brojna društva i države nisu bili spremni na njega. Pokazalo se da akademska zajednica, bez obzira na brojne kritike koje se danas dolaze od različitih osoba koji postavljaju pitanje o učinkovitosti lijekova i cjepiva i procesa koji se događali, međunarodna akademska zajednica se ujedinila i vrlo brzo je našla određena rješenja s kojima smo se mogli suočiti, kako bi se mogli liječiti i sačuvati zdravlje. Međutim, to je bila i prilika. Recimo, u Izraelu se dogodilo u travnju 2020. da je Izrael krenuo prvi val lockdowna, zatvaranja društva, i krenuli su masovni rad od kuće. I u tom trenutku je došlo do otvaranja sigurnosnih protokola koji su padali, odnosno nisu bili uspostavljeni na onaj način na koji su trebali biti uspostavljeni i koji su funkcionirali kad se radilo u običajnim prostorima radnim sobama. I Iran je to iskoristio
i snažno je korištenjem sajber prostora, digitalnog prostora, napao sustave za pročišćavanje vode, za desalinizaciju mora, za distribuciju pitke vode i za obradu, recimo to tako, otpadnih industrijskih voda. I zahvaljujući činjenici da Izrael snažno radi na educiranju i obrazovanju svojih institucija i stanovništva, oni su nakon nekoliko sati prepoznali da se nešto čudno događa, shvatili su da se radi prijetnji i prebacili su se iz digitalnog u, recimo to tako, manualni mod. Tako je. Jer su uspjeli su spriječiti napad koji se može klasični nazvati klasični primjer cyber terorizma. Vi ste uporabom digitalnog prostora, cyber instrumenata, mogli utjecati na, recimo, razinu klora u sustavima za pročišćavanje vode. To nije prvi put da se tako nešto pokušava. Mi znamo da postojele još prije toga, u zadnjih par godina, nekoliko takvih slučaja. Zamislite situaciju koja se tada događala u Izraelu. Znači, imate prvu pandemiju COVID-a. Veliki broj zaraženih, zdravstveni sustav je opterećen. Počele su velike vrućine, imate političku nestabilnost, jer su u tri godine su bile 4 izbora. Pitanje nesnalaženja, imate tehničku vladu i imate situaciju od jedan put da vam je došlo u mogućnosti da pitka voda, koju vi ne sumnjate da je zdrava, jer vjerujete u institucije države, od jedan put sa smijenjenom razinom klora, a vi to ne prepoznajete, stvara mogućnost da se stotine tisuća ljudi, da ne kažem milioni, zaraze gastroenterološkim virusima ili bakterijima i da dođe dodatne snažne navale bolesnog stanovništva na zdravstveni sustav. Zdravstveni sustav bi kolabirao. Gospodarski sustav bi vrlo vjerojatno imao ozbiljne sigurnosne izazove i gospodarske izazove, jer bi veliki broj ljudi bio izvan upotrebe. Obrambeni sustav, vojska, policija, obavještajna zajednica, svi bi trpili. I u tom slučaju opet imate element cyber terorizma, sve elemente koji upućuju da je to klasičan primjer cyber terorizma. Nažalost, mi ćemo se s takvim slučajima sve više suočavati i zato treba učiti, treba znati i treba informirati. Evo, krizno komuniciranje, odnosno komuniciranje u vrijeme krize je zasigurno vrlo važno, stvaranje smjernica po kojima će ne samo nadležne službe funkcionirati, već i cjelokupno društvo. Možemo li reći, evo, na primjeru ranjivih država poput Bosne i Hercegovine ili Crne Gore, koliko je zapravo to krizno komuniciranje djelotvorno i evo da uzmemo za primjer medije, koliko oni zapravo utječu na cjelokupnu sigurnost države, koliko utječu na širenje određenih narativa ili evo recimo na plasiranje informacija, odnosno dezinformacija u nerijetkim slučajevima. Ono što vidim da su dobri pomaci u pozitivnom smislu je proces stabiliziranja vlasti u Bosni i Hercegovini koji bi trebao dovesti do toga da Bosna i Hercegovina bude manje ranjiva država i više otporna na brojne izazove koji dolaze iznutra i izvanka koji prijete njenu stabilizaciju. Možemo vidjeti na primjeru Crne Gore, kako ste spomenuli, što znači kad je država podijeljena, kad je društvo podijeljeno i kad imate snažne zlonamjerne utjecaje sa strane. Govorimo o proruskim i ruskim i srpskim prosrpskim utjecajima. Država je nestabilna, vlada se ne može uspostaviti, postojeća vlada je tehnička, buduća vlada je nesigurna, donose se zakoni koji ne mogu proći, odnosno zakoni koji ne mogu proći provjeru ustavnosti. Ustavni sud nije uspostavljen jer nema dovoljno broja sudaca, traže se novi izbori. Znači, nažalost, Crna Gora polako, ali sigurno kreće u proces svog unutarnjeg rastakanja. I to je ona situacija u kojoj se mi, ne samo njeni susjedi i njena okolina, nego i šira zajednica unutar Europe, treba ozbiljno suočiti. Treba naći način kako to riješiti. Jedan od načina kako to pokušati riješiti i stabilizirati te odnose je ovo što ste rekli, krizno komuniciranje ili strateško komuniciranje. Naime, danas država, znači kad govorimo državne institucije, nužno trebaju potporu stanovništva kako bi se suočili sa modernim sigurnosnim izazovima. Da bi stanovništvo dalo vama potporu ili donijelo određenu odluku, mora biti objektivno, istinito, potpuno i točno informirano. Informacije koje dolaze do stanovništva moraju dolaziti iz vjerodostojnih i relevantnih izvora.
Ja recimo ne mogu govoriti o kemiji i biologiji kao što može neki kemičar i biolog. I u tom kontekstu treba sagledavati ove brojne informacije i dezinformacije koje su se već godinama preplavljuju naša društva i zajednice, u kojima svatko praktički sebi dozvoljava da govori o svemu i na takav način se stvara konfuzija. Neko to radi namjerno, neko radi nenamjerno. I zato je krizno komuniciranje, strateško komuniciranje i praktički jedna snažna suradnja između društva i zajednice i s jedne strane i države s druge strane nužna kako bi stanovništvo moglo donositi informirane odluke. A bez potpore stanovništva danas se ne može suočavati sa takvim izazovima. Vi kad pogledate situaciju u Crnoj Gori, to je jedan od pokazatelja. Brojni stanovnici Crne Gore još uvijek koji su izašli na prošle izbore, to pokazuju brojne istraživanja, sad su se našli u određenom limbu u jednom prostoru gdje ne znaju što će i kako će. Nalaze se pod različitim informacijskim utjecajima i pitanje je sada donošenja tih odluka koje, nažalost, mogu okrenuti i izaći na vagi u jednom ili u drugom smjeru. Evo, spomenuli smo na početku, ali i kroz razgovor kako je razvijanje svijesti i školovanje stručnjaka zapravo jedna od najbitnijih komponenata u suočavanju sa modernim sigurnosnim izazovima. Možete li nam reći po vama koju vrijednost ima novi sveučilišni specijalistički studij suvremenih sigurnosnih izazova koji se izvodi na sveučilištu u Mostaru? Pa, današnjim društvima je trebalo dosta vremena da prihvate da se paradigma modernih sukoba promijenila i prilagodila se trenutnim tehnološkim razvojem društva i informaciji kao primarnom sredstvu s kojim se može utjecati na oblikovanje javnog znanja i koji se može utjecati na stanovništvo. I shvaćajući i prihvaćajući te činjenice, tražili su se odgovori kako ih se može odgovoriti na te moderne izazove. Donedavno se mislilo u redu treba ulagati u obranu i sad će Ministarstvo obrane, oružane snage će sve riješiti. Ne može. Oružane snage se ne mogu učinkovito nositi sa modernim sigurnosnim izazovima. To opet vidimo sada na primjeru rata u Ukrajini. Oružane snage su tek jedan od segmenata države Ukrajine kojim oni raspolažu i kojim upravljaju kako bi oslobodili okupirana područja Ukrajine i kako bi stvorili snažnu i moćnu i učinkovitu državu koja će moći funkcionirati. I oni se jednostavno bave, znači pored oružanih snaga, bave se informacijskim operacijama, medijskim operacijama, aktivnostima u digitalnom prostoru i snažno ulažu u odgoj, educiranje i obrazovanje. Vi stalno kad čujete, kad se govori oko potrebe novog oružja ili novih sredstava koja će se davati Ukrajini, stalno čujete onu riječ da, obuka i obrazovanje. I to je jedno od ključnih aktivnosti. Naime, danas, ono što sam rekao malo prije, morate imati informirano stanovništvo. Međutim, morate imati struku. Jer ne očekuje to stanovništva da će znat prepoznat sve one prijetnje i izazove s kojima ćete biti suočeni. Zato tu treba biti struka. Ljudi se trebaju cijeli život usavršavati, učiti, educirati, kako bi na vrijeme mogli prepoznati signale koji ukazuju na nadolazak određenih prijetnji. Struka mora raditi analize rizika koje daju određeni pregled s kojim sve izazovima određena društva mogu biti suočena. I ako dođe do pojave tog rizika, kako odgovoriti na njega? Govorimo o koordinaciji aktivnosti na razini cijelog društva. Nekad se to govorilo, recimo u Hrvatskoj je to pitanje razlika između koncepta nacionalne sigurnosti i koncepta domovinske sigurnosti. Na razini NATO saveza govorimo o whole of government, znači pristup na razini vlade, ili whole of society, pristup na razini društva. Unutar koncepta nacionalne sigurnosti obuhvaćene su sve one institucije i ustanove koje su u posjedu države, kojima država raspolaže, koje imaju određene represivne ovlasti. Dok je domovinski koncept domovinske sigurnosti sve obuhvatan. On uključuje i vatrogasce, i Gorsku službu spašavanja, i svoju akademsku zajednicu, i civilno društvo, i informacijske sustave, i medije. Jer danas jednostavno ne možete bez relevantnih i vjerodostojnih medija koji moraju znati prepoznati što je dezinformacija, što nije, kako bi mogli ne filtrirati, ne cenzurirati, nego upućivati istinu prema svojim slušateljima. Jer ne može medij reći, ma mi smo to prenijeli jer će neko drugi prenijeti. Znate, oni mogu to reći, ali gube svoju vjerodostojnost. Vjerodostojnost se teško stiče, ali se vrlo lako izgubi. A cijeli ključni segment u modernom informiranju društva i države je vjerodostojnost.
I u tom kontekstu, ako vi imate stručnjake koji znaju prepoznati informacije, ako znaju prepoznati proces i ako znaju oblikovati aktivnosti kojima se vi na preventivnoj razini možete suočiti sa tim krizama, vi ste na pola puta da riješite taj problem. Mi smo znali, recimo, kad se pripremala za Ukrajinu, se znalo da će biti jednog dana napadnuto od strane Rusije. Informacije koje su dolazile iz obavještajne zajednice Sjedinjenih Američkih Država su upravo jedan od pokazatelja toga ovoga što vi govorite. Znači, te informacije, taj intelligence koji je dolazio, imaju nekoliko ozbiljnih posljedica. Doveo do nekoliko ozbiljnih posljedica. Prvo pokazuje Rusiji, znamo što radite. Spremamo se na to. Ako izvršite agresiju, mi ćemo imati odgovor. Drugo, radio je na koheziji, unutarnjoj koheziji stanovništva i društva u Ukrajini. I radio je na koheziji zapadnih zemalja i društava oko činjenice da ukoliko Rusija napadne Ukrajinu, a to je već bilo izvjesno, da to treba Ukrajini pomoć. I sada tu vidite na najboljoj slici, na najboljoj ilustraciji koliko informacija i koliko struka povezana sa pouzdanim informacijama može dobro napraviti jednoj državi, jednom narodu u jednakoj ili bilo kojoj drugoj situaciji kad se nađete suočeni sa određenom krizom. Bez zajedničkog odgovora nema ništa, ali taj odgovor mora biti koordiniran, usmjeren i vođen od struke. Evo, dr. Akrap, došli smo do kraja. Hvala vam na odličnom intervju i na izdvojenom vremenu. Hvala vam na pozivu. Dragi gledatelji, došli smo do kraja još jedne emisije Sveučilišne televizije. Hvala vam na pozornosti i lijep pozdrav.